Takva parka na osječkoj Copacabani definitivno je prolongiran do ljeta 2014. Gradnja i onako može početi tek početkom rujna da se ne remeti kupališna sezona, no to se neće dogoditi u predstojećoj građevinskoj sezoni, rekao je Čuraj, odgovarajući na pitanje gradskih vijećnika. Investitor je vrlo svjestan da njihove krivulje dobiti uvelike ovise o samom otvorenju i taj objekt mora biti gotov i otvoren s 1.5. tekuće godine, dakle prije ljeta. Kako prethode sljedeće stvari koje prethode samom izgradnji, dakle i odluka gradskog vijeća gdje smo mi zajedno sa gradskim službama pronašli model pravni, a to je zakup s pravom građenja. Financijska je kriza usporila investitora iz Luksemburga, ali je otišao dovoljno daleko, osnovao je i posebnu tvrtku Vodeni park u Osijeku i vjeruje se kako će akvapark biti realiziran do ljeta 2014. Trebao bi to biti najveći takav park u jugoistočnoj Europi i prava konkurencija već postojećim centrima u susjednoj Vojvodini i Mađarskoj. Idejno je rješenje izradila španjolska tvrtka Action Park, autor više od 200 sličnih vodenih parkova diljem svijeta. Projekt je vrlo važan ne samo za grad Osijek, na cijelu regiju koju stavlja Osijek na jednu dodatnu turističku atrakciju. Prema feasibility studijima koje smo radili, tu gravitira za taj akvapark između milijon i milijon i pol ljudi koji bi mogli doći u 2 sata vožnje do samog centra. Uz potporu grada predviđeni su skori natječaj za izradu glavnih projekata te ishođenje potrebne dokumentacije i dozvola. Moguće opcije su zakup prostora ili koncesija s pravom građenja.